da bi se danas u Zagrebu mogli valjati veprovi. Znači, šta po time mislim? Mislim pod upravu Zagrebačkog holdinga, mislim da tu je gospodin Kazimir Ilijaš, jedan nadvepar, čovjek koji vodi klub HDZ-a u skupštini, a njegova gospođa je dobila poziciju u plinari gdje će postati direktorica počevši sa ponedjeljkom. E, budući da je stvar takva kako je, ja sam odlučio upravu holdinga nagraditi. Donio sam tri žlice. Jedna je za velika žlica za predsjednicu uprave, zato što njoj ne smije zadrhtati ruka kad ona potpisuje rješenje o imenovanju. Onda je tu za druge članove uprave i ovdje ova najmanja je za kabinet. Znači, da ne ispadne da sam ja neki perfidni lažov, u krajnjem slučaju neki rezač etiketa. Znači, ovako, kao Duško Ljuština, ovoga sam došao ponuditi. Sjećate se kad je Duškec liznuo koljivo pod Milanu Bandiću, tako sam ja došao ponuditi kavijar kao nagradu Zagrebačkom holdingu i pohvaliti kako oni rade, njihovo nastojanje, da što prije izađemo iz krize sa kvalitetnim ljudima. Hvala vam puno.